Se polude! Sova! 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 Pa šta? Nije to Sova, već Lucver, koji će sada tri đavla u brata Jokaša utirati. Tako i ti, svitova nesretniče. Ma kakva đavla, aj naprijed! Ola, naprijed! Ola, naprijed! Naprijed, rekat! Kornjače, pa šta? Vidiš da juna djavla pripoznala. Koji moca i sina idu a svete garbe. Oče naš koji jeste nebesma, Sotono, te govorim. Odlaz tamo gdje plaćiš krim od zubi. Hrda, hrda, naprijed. Moca i sina idu a svete garbe. Ako Satana paklena, satarite Bog, Otac, Sin i Duh Sveti. Ako si jaukljiva duša od pragatorija, 4 mjeseca ti plat. Ako spak sova prava, miči mi se sočiju, jel ću te ići! Miči se sočiju, djavata! Hvala, naprijed! Aj, Bože, moje me otac, djavata! Djavata, djavata, djavata! Je slova, ma, hržavo znamenje. Ajde, moć!